Bok svima, petak je i danas putujem, idem u Amsterdam, Haag i Rotterdam. Čekam Uber da dođe. Aviona čekam, 50 minuta. Then I will bring you to your onboard flight. Evo me u Haagu, nakon 6 sati putovanja jučer sam stigla. Tu ću biti 6 dana i upravo pijem kavu, svoju prvu jutarnju. Na Darmstadt centrum, hrpa ljudi je vjerojatno zato što je subota popodne i u potrazi smo za nekim lijepim mostićem i za kanalima gdje ćemo se slikati. Evo iza je velika klompa koja sam se slikala malo prije. Velika klompa za velike papučare. Klompučare! Ovo su bile zvijezde. Sad smo u Q parku, zove ovo Q park. Ajmo ga tako zvati jer nemamo kartu i ne znam točno gdje smo. Tamo je I am Amsterdam gdje se želite slikati, a u biti se ne želite slikati jer je tam hrpetina ljudi. Dobro, ja sam se uspjela. I sad idemo... Kaj idemo sad raditi uopće? Iza mene se nalazi Van Gogh muzej kojeg vidite izvana. Nadam se da ću otići koji dan da ga pogledam iznutra. Dobro, kaj danas radimo još? A ne mogu reći. Bili smo na odličnim burgerima. Burger Jirk nešto Amsterdam. U biti nisu bile baš toliko odlične, ja bih rekla 5 od 10. Svi smo opušteni i ležimo na travi. Managers jedemo sladoled, New York chocolate fudge.